S nama je kolegica Heidi Samardžić i predstavit će nam projekt koji se kroz jedno mjesec i pol dana počinje održavati u Osijeku. Lijep pozdrav, moje ime je Heidi Samardžić, zajedno sa kolegama Monikom Vukadinović i Marijanom Kružićem predstavljamo organizatore i udrugu Pannonian i Festival ekstremnih sportova i glazbe Pannonian Challenge, koji će se ove godine održati nešto ranije u odnosu na prethodne godine, u 7. mjesecu od 15. do 23. srpnja. Pannonian je ove godine postao dio svjetskog BMX kupa, te je druga stanica nakon Francuske, zatim dolaze natjecanje u SAD-u, Kanadi i Kini. Vrlo vjerojatno ćemo opravdati povjerenje koje je ukazano. 15. srpnja će biti večer otvorenja, tradicionalnu kazamatu, nakon čega dolazi skate natjecanje 16. 17. su na rasporedu rolleri, dok je BMX program kojeg većina ljudi smatra najuzbudljivijim sportskim spektaklom je od 21. do 23. srpnja. Fond nagrada ove godine je preko 50.000 eura. O ulaznicama nešto kasnije, sve ostale informacije nalaze se na webu i društvenim mrežama. Pozivamo sve da se uključite kao natjecatelji, gosti, izlagači ili čak volonteri. Kada smo kod volontera, natječaj za volontere je završen, prema tome koliko je prijavljenih zadovoljilo kriterije organizatora i koliko očekujemo volontera? Svake godine se sve više i više volontera prijavljuje i svake godine je opseg posla sve veći i pozivamo sve da se uključe, pozivamo posebno najmlađe od srednjih škola nadalje. To će im biti jedno odlično iskustvo u kojemu će naučiti o zajedništvu, radu i o samom poslu, organizaciji i događaju i unaprijedit će ga maksimalno. Zahvaljujem vam na svim ovim informacijama. Hvala puno. Vidimo se.